Sljedeća epizoda božanstvene komedije bavi se uvijek aktualnim, još uvijek neriješenim misterijem. Jesu li Hrvati sportska nacija ili ne? U emisiji će zaigrati proslavljena atletičarka Blanka Vlašić i zlatni vaterpolist Anđelko Šetka, a temu će nam prokomentirati i cijenjeni sportski novinar i komentator Marko Šapić. Igra se na terenu Laudato televizije, a nadamo se i punom gledalištu. U nedjelju u 21.15.